Zahvaljujući dobnim odnosima između njemačkih i hrvatskih samouprava u Birjanu, narodnosne skupine koje žive na tom području tijekom cijele godine organiziraju nekoliko zajedničkih programa. U berbenoj povorci za vikend bili su i Šokci i Bunjevci, koji su također obišli selo u svojim narodnim nošnjama. Mi sad trenutno u Šokačkoj nošnji smo, a imaju još u grupi koji su obukli bunjevačku nošnju. Pa godišnje jedan put organiziramo Hrvatski dan i na Hrvatskom danu naši plesači, naša plesna grupa nastupa. Pa nošnje su sasvim drugačije. Ako pogledate, dugačku suknju imaju, isto imaju podsuknju, imaju sad na primjer prusluk, lijepe minjuše i ogrlicu, a naše šokačka nošnje sasvim drugačija. Ako vidite, onda kraću suknju imamo, čarape isto drugačije, čarape imamo i na primjer i gornji dio isto, sasvim drugačije. I naravno, u plesovima isto, šokački plesovi sasvim su ritmičniji, a bunjevački malo kulturnije. Takav je 24.9. organiziramo Hrvatski dan, tamo ćemo nastupati i plus još biće i njemačka samouprava organizira Oktoberfest, tamo isto ćemo nastupati. Ja sam u bunjevačkoj nošnji, ja sam bunjevka iz Gare i naša obitelj uvijek kad imamo Hrvatski dan tu u Birjanu, onda imamo dvije grupe koji plesu bunjevačku, a neki plešu šokačku ili bošnjačku. Ne tako puno, samo onda kad imamo neke programe tu u Birjanu ili u školi, imamo neke folklorne programe i onda tamo. Okupljalište za povorku uvijek je u središtu sela, gdje stižu okićena kola, kola mladog suca i sutkinje, te konjanici. Tijekom povorke postoji nekoliko stanica, a na svakoj od njih mještane i goste oduševljavaju plesom i pjesmom. Mimohod predvodi mladi sudac koji poziva zainteresirane na večernji bal. Nakon mladoženjenih ispraćaja, povorka kreće prema templom trgu. Plesna skupina mladih Mađarskog kulturnog društva iz Vardarca su stalni sudionici festivala. Sve što trebate znati o nama, došli smo iz Hrvatske, iz dijela Baranja, iz malenog sela Vardarac, i pripremili smo jedan mađarski ples i otprilike to je to o nama. Ja plešem od svoje 6. godine i planiram nastaviti još dugih niz godina tradiciju i prenijeti po mogućnosti svoje djeci. Naši cupreci svako razdoblje žetve zatvaraju proslavom. Najčešći takav događaj u žetvene blalove bila je žetvena povorka i bal koji je uslijedio. U Birjanu su mještani sačuvali ovaj stari običaj.